Manifestacija Slavonija u jesen si zlatna sinoć je zatvorena velikom smotrom KUD-ova koji su prodefilirali pozornicom i time potvrdili vrijednost ovog kulturno-zabavnog projekta koji traje već 12 godina. Iako je loše vrijeme spriječilo organiziranje tradicionalnog mimohoda jahača i zaprega, organizatori su se potrudili pružiti svojim posjetiteljima nezaboravne doživljaje slavonskog folklora, pjesme i plesa. Prostor pod šatorom na igralištu u Stenjsku osnovnu školu bio je premali za sve one koji su željeli vidjeti nastupe brojnih kulturno-umjetničkih društava na dan zatvaranja manifestacije Slavonijo u jesen si zlatna. Što se tiče i folklornih skupina i tamburaških sastava, pjevačkih skupina, natjecatelja kuhanja čobanca, izlagača na sajmu malih životinja, evo mi smo otprilike izračunali da bi tu bilo približno oko 900 sudionika. Domaćini i organizatori koji su svojim nastupom i otvorili završnu večer, članovi su KUD-a Josip Šošić iz Stenje. Za smotru se živi cijelu godinu, ona traje 3 dana, dakle tu su pjevačke skupine, tamburaške skupine, dječje skupine. Danas je smotra folklora, izvornog folklora i tamburaški koncert. Dakle, vidimo da je tu gotovo cijela Tenja, svi su KUD-ovci ovdje, svi su angažirani, dakle svako daje od sebe sve ono što može za ovu manifestaciju. Predanost kulturi i folkloru Slavonije iskazala je i predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović, koja je u Tenju poslala i posebnog izaslanika. Što mi čini posebnu čast da mogu upravo u njeno ime pozdraviti sve ove vrijedne amatere, ljude koji ne štede ni sebe ni svoje obitelji, da bi sačuvali ono što je, ja bih rekao, uz obitelj i vjeru najbitnije. To je naša baština, nešto što nigdje u svijetu nema. Ovo što ima Slavonija, Baranja i Srijem je bogatstvo koje još uvijek nije otkriveno i nadam se da će vrlo brzo ovo što imamo biti prepoznato i šire, da će naši ljudi, Slavonci, Baranjci i Srijemci, čak od ovoga moći i živjeti. Podršku organizatorima dao je i osječki gradonačelnik Ivan Vrkić, koji je istaknuo kako ovakvim manifestacijama brinemo i o prošlosti, ali i budućnosti. Ovdje prepoznajem da smo posvećeni svojim korijenima, svojoj tradiciji, sve radi identiteta. Da nije bilo identiteta, pitanje je bili smo li dobili ovaj Domovinski rat i bili smo imali uopće slobodnu Hrvatsku. Ovakve manifestacije vraćaju nas u korijene da bi produžili svoju budućnost. Iako su vremenske prilike spriječile održavanje mimohoda zaprega i jahača, posjetitelji su mogli uživati uz nastupe brojnih KUD-ova, u natjecanju kuhanja čobanca, izložbi malih životinja, izboru snaše u najljepšem narodnom ruhu, a na kraju večeri i u koncertu tamburaša za dušu.